Dobro vam večer iz Čakovca. U studiju pozdravljam predsjednika Hrvatskih laburista Dragutina Lesara. Dobro večer. Dobro večer. Puno aktualnih tema koje su nam povod za večerašnji razgovor, no najprije o priči koja je danas na naslovnicama gotovo svih medija. Riječ je o akciji Juda, točnije aferi nadzora novinara i glavnog državnog odvjetnika Mladena Bajića. Ministar Ranko Ostojić jučer je objavio rezultate unutarnje kontrole MUP-a koja je potvrdila medijske napise o obračunu novinara, dok je meta zapravo bio Mladen Bajić. Za istragu su znali tadašnji ministar Tomislav Karamarko. Predvodili su je bivši ravnatelj policije Oliver Grbić i njegov zamjenik, danas glavni HDZ-ov tajnik Milijan Brkić. Sva su trojica javnosti i ministru Ostojiću poručili kako je sve rađeno na zahtjev DORH-a, odnosno USKOK-a, s ciljem da se utvrdi curenje informacija iz posljednjih istraga. Kakav je vaš komentar? U državi u kojoj policija prisluškuje glavnog državnog odvjetnika da bi otkrila tko novinarima odaje tajne, a žrtve su usputni kao kolateralne žrtve novinari, samo pokazuje da je stanje u obavještajnoj zajednici, ali i u policiji, više nego jadno. To je dokazuje i da mi u Saboru hitno moramo raspraviti o promjeni eventualno onog dijela zakonodavstva koje govori o ovlastima policije u nadzoru građana ove zemlje. Sve ankete pokazuju porast rejtinga vaše stranke, negdje ste sad na 10%. SDP-u nudite suradnju, no protiv premijera Milanovića podigli ste kaznenu prijavu zbog nezakonitog upravljanja državnom imovinom, točnije slučaja dokapitalizacije Hrvatske poštanske banke i Croatia osiguranja. Premijer Milanović vam je odgovorio kako je riječ o bizarnom pokušaju inkriminacije vlade. Prvo, nikakvu ponudu za suradnju SDP-u nisam ponudio, samo sam odgovorio na pitanje da ta prijava, što se mene osobno tiče, nije prepreka mogućoj suradnji stranke naših ogranaka na lokalnoj razini. Na prijavu koju sam podnio, kaznenu prijavu protiv premijera Milanovića, sam izuzetno ponosan, jer je prisega koju sam dao kao saborski zastupnik mene na to obavezala. Naime, ja sam prisegnuo da ću poštivati zakone i ustav ove zemlje, a kad sam posumljao da vlada protuzakonito, dakle ne radi se samo u Hrvatskoj poštanskoj banci, nego ukupnoj državnoj imovini s njom raspolaže protuzakonito, jer Sabor nije usvojio strategiju upravljanja državnom imovinom, u Saboru 4 mjeseca tu temu nismo mogli, dakle te nacionalne interese građane ove zemlje, zaštititi u Saboru, i obratio sam se državnom odvjetništvu. Prizemni populizam bi bio da nisam dao prisegu, da me zakon na to ne obavezuje. Elitisti vole pripisivati populizam onome kad su osobno pogođeni. Bizarno je da je Milanović komentirao prijavu koju nije vidio i nije smio vidjeti, jedino ako su već ovi iz državnog odvjetništva s njim obavili razgovor. A što pa se pravne senzacije tiče, pravna senzacija doista učinjena je. On po 5. put ponovio da će i dalje kršiti zakon. Dobro, kažete da niste ponudili suradnju. Međutim, rekli ste da očekujete suradnju na razini lokalnih zajednica. Ipak mislite li da nakon ove prijave koju ste danas u Novom listu najavili, mislite da je takva suradnja i na lokalnoj razini moguća s SDP-om? Pa ja vjerujem da u onim gradovima i županijama gdje ćemo mi dobiti župane, gradonačelnike, će SDP nam dati potporu. Vratimo se malo temama s domaćeg terena. Prije 10 dana prosvjed varaždinskog tekstilnog diva Varteksa, to je ipak tu u našem kraju, nije Međimurje, ali evo tu su nam susjedi prvi Varaždinci. Više od 1000 radnika okupilo se pred upravom, tražili su 3 zaostale plaće. Prosječna primanja, moramo reći, u tekstilnoj industriji u Varteksu je 2200 kuna. Tvrtka je u ogromnim dugovima, većima od 500 milijuna kuna. Imamo pripremljen prilog kolege Ivice Grudičeka, pogledamo zajedno pa ćemo onda komentirati. Ako Varteks kihne, Varaždin ima upalu pluća, poznata je uzrečica, a Varteks je sada teško bolestan. 3 mjeseca radnici nisu vidjeli plaću. Većina ih je i onako na minimalcu od 2200 kuna. Ljudi nemaju za režije, ljudi nemaju za kruh, ljudi više ne mogu raditi besplatno. Od Varteksa se ne da živjeti, jednostavno to je premala plaća, primanja su katastrofalna. Drugačija slika 60. godina prošloga stoljeća. U Varteksu je radilo 10.000 ljudi. Imali su više stotina prodavaonica, odjela izvozili širom Europe. Slike masovnog izlaska zadovoljnih radnika zamijenili su tuga i jad. Kad sam bila mladi radnik, mi smo stvarali i širili Varteks. Napravili smo puno toga. Nažalost, evo,
ova uprava uspjela je malo pomalo sve rasprodati. Rasprodaj unatoč, dugovi su golemi. Neslužbeno 200 milijuna bankama i vjerovnicima i više od 100 milijuna kuna poreza. Dugovi Varteksa nisu nikakva nepoznanica. Mi smo svojim rješenjem nastojali i zaokružili smo praktički po ukupnom dugovanju rješenje za sve. Ne samo za državu, nego i za ostale ključne vjerovnike. Tvrtka je u privatnom vlasništvu skuplja gubitke iz godine u godinu. Uprava se opravdava krizom, nelikvidnošću, teškim gospodarskim stanjem. Varteks je kao tvrtka rješenje ponudio i ja jedno s ove pozicije apeliram i resorna ministarstva i vladu da stvarno odgovor dobijemo u sljedećih nekoliko dana. Ako vlada ne pomogne, a banke ne odobre novi kredit, ovakve će slike postati varaždinska svakodnevica. Evo, gospodine Lesar, vidjeli smo prilog. Što poručiti ovim ljudima? Kako biste im vi pomogli da ste na vlasti? Varteks ovdje u Međimurju, Čateks, MTČ, samo su tužni primjeri odnosa svih vlada do sad kada je u pitanju industrija, proizvodnja, posebice tekstilna industrija. Bez promjena monetarne politike i ulaganja, olakšavanja ulaganja u proizvodni sektor kao jedino mjesto gdje možemo otvarati nova radna mjesta, teško je bilo što promijeniti, a Varteks je klasičan primjer kada banke odlučuju u nacionalnoj ekonomiji. Čuli ste izjavu direktora da imaju programe, imaju projekte, ovise samo o bankama ili spremnosti države da prihvati svoj dio odgovornosti za ta radna mjesta koja su još ostala. Prilično ste kritični prema bankarskom sustavu. Kažete kako su moćni i organizirani. Bankarski lobi u svakoj zemlji, u Hrvatskoj posebice, jer je sastavljen od stranih banaka, jedan je od najmoćnijih lobija koji ima svoje ljude u izvršnoj vlasti direktno instalirane i oni zapravo upravljaju hrvatskom ekonomijom u ovom trenutku. Naš veliku žalost uz asistenciju i pomoć odgovornih u Hrvatskoj narodnoj banci na čelu sa guvernerom prije Rohatinskim, danas Vujčićem. Kako stati tome na kraj? Imate li konkretno rješenje? Monetarna politika mora promijeniti barem 3-4 osnovne stvari. Prvo, okrenuti se osim čuvanja vrijednosti valute i utjecaju na kamatne stope, ukinuti deviznu klauzulu, smanjiti troškove kredita prema vrsti plasmana, dakle u industriju što je jeftiniji kredit, i ono što je posebice bitno, ukinuti odredbu da HNB ne smije kupovati od države državne vrijednosnice, obveznice. Evo, kad smo već kod kredita i kod banaka, što je s građanima koji više ne mogu podnijeti teret kredita koji su podigli u švicarcima? Udruga Franak ovih je dana promovirala takozvanu crnu knjigu. Skup svjedočanstva i života tih ljudi, drastičnom padu njihovog životnog standarda, rastavljenim brakovima, ti mladi ljudi padaju na teret svojim roditeljima koji su nerijetko i penzioneri, zdravstvenim, psihološkim posljedicama. Lani je bilo više od 2000 ovrha, očekuje se da će ove godine biti još i više. Po ranije objavljenim podacima udruge Franak, u Hrvatskoj ima više od 100 000 korisnika kredita vezanih za švicarce, od kojih je 75 000 stambenih kredita kojima su, s obzirom na klizanje franka i promjene kamatnih stopa, posljednjih godina rate otplate porasle od 35 pa do čak 100%. Devizna klauzula, posebice u švicarsku franku, uništava otprilike 80 000 obitelji u ovom trenutku. Model koji je udruga Franak ponudila moguće je realizirati, ali pod samo dva uvjeta, da je prihvati i Hrvatska narodna banka i vlada. Međutim, koliko ja znam, dosad ozbiljnog razgovora na tu temu nije bilo, što je samo još jedan dokaz da je bankarski lobi daleko jači od vlasti u ovoj zemlji. Vladu stalno kritizirate da je socijalno neosjetljiva, no prije tjedan dana agencija Standard & Poor's snizila hrvatski kreditni rejting. Razlog je upravo taj što nisu dovoljno srezana socijalna prava. Kreditne agencije štite ne interese nacionalne ekonomije i države u ovom slučaju Hrvatske, nego onih koji su im i dali ovlasti davanja kreditnog rejtinga. Najkonkretnije ovaj put je to bilo u interesu Međunarodnog monetarnog fonda, jer je iz proračuna za 2013. bilo vidljivo da država na inozemnom tržištu se namjerava zadužiti za 14,7 milijardi plasirajući državne obveznice. Spuštanjem rejtinga dižu cijenu kapitala po kojoj bi mi morali kupovati. Kreditne
rejting agencije su reketari. Oni naprosto ucjenjuju države radi ostvarivanja ciljeva, u ovom slučaju tvrdim Međunarodnog monetarnog fonda ili Međunarodnog bankarskog konzorcija. Dobro, ali ovdje se kritizira upravo da se nisu urezale ni plaće, ni mirovine, naravno, da se naravno, u javnom sektoru... Oni bi rezali sve. Nije bilo otpuštanja dovoljno. Ne, oni to zovu restrukturiranje. To iza te čarobne riječi vam veli otpustite sve što možete otpustiti, smanjite plaće i ukinite sva socijalna prava. To je njihova filozofija neoliberalnog kapitalizma. Moram primijetiti u ovom teškom vremenu za Hrvatsku, sigurno je puno lakše biti opozicija nego na vlasti i ovako sa strane kritizirati. Imate li nekih konkretnih poteza koje recimo planirate ili koje bi vi učinili, recimo potegli u ovom trenutku za spas i kreditnog rejtinga i Hrvatske kao socijalne države? U monetarnoj politici sam već govorio, dakle to je jedna od najzbiljnijih tema u ovom trenutku jer tvrdim da nijedna izvršna vlast bez promjena monetarne politike neće puno moći napraviti. Ali ono što zasigurno kao prvi potez bi napravio prestanak zaduživanja Hrvatske na inozemnom tržištu nego na domaćem i ovih 15-16 milijardi planiranih obveznica ne bi plasirao u inozemstvo nego ponudio građanima na otkup na domaćem tržištu. Zanima me, niste još istaknuli liste za lokalne izbore. Nemamo još nositelje lista ni u Varaždinu, ali ni u Čakovcu, Splitu, Zagrebu i to. Imate li vi stručnjake koji bi sve ovo što ste sad rekli uopće mogli provesti u djelo? Naravno da imamo. Na našim web stranicama objavljene su potvrđene 34 kandidature za gradonačelnike i župane koji su do sad prošli tu fazu. Split, Zagreb još uvijek ne, Čakovice, Međimurje slijedi za par dana. Tako da iz tih kandidatura već je vidljivo da imamo stručnjake svih profila koji mogu lokalno i regionalno rukovoditi. Što se nacionalnog nivova tiče, vjerojatno kada naš tim izađe u javnost, ne sa svom sadržajem onoga što će biti, nego i kadrovski, da će to biti novo iznenađenje onima koji su laboriste u početnoj fazi smatrali strankom neuspjeha. Ali nemate nikakvog iskustva jer ni na jednoj razini upravljanja gradovima, općinama ili javnim tvrtkama nema uopće vaših ljudi. Ja sam 7 godina bio zamjenik župana u Međimurskoj županiji. Iskustva rukovodeća ljudi imaju, pitanje iskustva upravljanja lokalnom zajednicom se stječe upravo na način preuzimanja vlasti. Budite uvjereni da ljude koje ćemo ponuditi, koji su sada već javno poznati, pitanje kompetencije i odgovornosti su najbolji ljudi koji mogu biti u ovom trenutku u Hrvatskoj ponuđeni. Ne mogu ne pitati kako tumačite izjavu Tomislava Karamarka, predsjednika najveće sad oporbene stranke, kako Hrvatska neće opstati ako HDZ ne pobjedi na sljedećim izborima. Joj meni, čovjek je bio valjda u tom trenutku dobro raspoložen. Dobro, zanima me još jedna od najvrućih tema ovih dana, zasigurno je zdravstveni odgoj u školama. Danas svjedočimo o najglasnijoj promidžbi akciji crkve u posljednjih nekoliko godina. Lec u kojima informira građane o zdravstvenom odgoju te upozorava na pokušaj iznimno teškog povrata odgojno-obrazovnom procesu hrvatskog školstva. Dijele se na tiskovim kioscima. Do nekog doba danas dijelili su se i u Konzumovim prodavaonicama. Kako to komentirate? Pa prvo, ova tema, dakle, zdravstveni odgoj je prvenstveno odgojno-obrazovna tema i u nadležnosti isključivo svjetovne vlasti. Mislim da je krajnji trenutak da djecu prestanemo učiti da ih je na svijet donijela roda. Biskupi bi bili vjerodostojni ovom buntu na dva načina. Prvo, da podrže naš prijedlog smanjenja potrebnog broja potpisa za građanski referendum s 10% na 200.000, da prikupe te potpise i da onda građani na referendumu daju svoj stav. Ili drugi način protesta, da se odreknu 375 milijuna kuna državnog novca koliko je za iduću godinu za crkvu planirano u državnom proračunu. Gospodin Lesar, hvala vam puno. Evo, tema je puno, vremena malo. Toliko u temi dana iz Čakovca. Ostanite uz Dnevnik Hrvatske televizije. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti i doviđenja.